Najprije se želim zahvaliti današnjem domaćinu ovog sastanka, gospodinu Vrakiću, njegovoj obitelji. I zadovoljna sam i radosna što sam imala priliku bolje spoznati i vrijednosti ovog obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva. Također želim zahvaliti svim onim sudionicima današnjeg sastanka, kao i mnogih sastanaka prije ovog današnjeg. Naravno, razgovarali smo o nacrtu zakona o izmjenama i dopunama zakona o poljoprivrednom zemljištu, da je ta tematika jednostavna, bila bi do sada vjerojatno već u potpunosti konsenzualno riješena, ali ona stvarno nije jednostavna. Slažemo se svi da sva ona obiteljska poljoprivredna gospodarstva i općenito poljoprivredna gospodarstva koja su opstala unatoč nepovoljnim okolnostima treba sačuvati. Meni, kao evo, nekome ko ima veliku čast i izazov biti u ovim vremenima ministar poljoprivrede, je isto tako bitno što mislim da smo na današnjem sastanku postigli određeno razumijevanje u pogledu većeg zbližavanja i povezivanja ratarske i stočarske proizvodnje u ovoj našoj Slavoniji, kičmi hrvatske prehrane i hrvatske poljoprivrede u cijeloj Hrvatskoj, a isto tako poslušala sam i neke kritike koje uvijek kritike treba gledati, koje ću ozbiljno sa svojim timom i sa svim novim ljudima dalje razmatrati već početkom idućeg tjedna. Evo, hvala svima. Hvala. Ste već za mikrofon, gospođo ministrice. Ako vam možete par rečenica nevezano za ovo, znači o nalazima Europola, u cijeloj Europi su pronašli taj problem sa konjetinom i teletinom, po zadnjim podacima i u Hrvatskoj. Kakav je odgovor ministarstva poljoprivrede? Znači, nisu baš naši u cijeloj Europi. Mislim da je izvješće Europola za ovu, čini mi se, 10. po redu akciju koja je trebala nešto više od 6 mjeseci i objavljeno, tako da se može jasno vidjeti. Koliko ja znam, do sada je utvrđeno neispravno deklariranje u 3 zemlje, a istraga se vrši u još nekoliko zemalja. Hrvatska je isto tako bila pod određenim nadzorom, međutim, za sada nije utvrđen ni 1 gram lažno deklariranog mesa. Tu je očito došlo do nekih nejasnoća. Evo, ja ih ovim putem pokušavam otkloniti. Nije utvrđen ni 1 gram lažno deklariranog mesa za sad. Mi jesmo odgovarali na neke upite, a one su vezane za konjske putovnice. Toliko o tome. Kad govorimo o zakonu o poljoprivrednom zemljištu, evo, koji su problemi koje su kao najveće istaknuli poljoprivrednici? Znamo da ispred Hrvatske poljoprivredne komore već ističu neke određene probleme jako dugo i nude rješenja. Evo, zašto se njihova rješenja ne mogu usvojiti? Pa, u svakom slučaju, danas se na sastanku dodatno isticana problematika dosadašnjih posjeda koja nije uređena odgovarajuće. Evo, ne treba za sve nejasnoće, nikad ne treba kriviti poljoprivrednike koji su radili, razvijali ovu djelatnost i ako ćemo govoriti o jednoj vrlo važnoj vrsti proizvodnje, ratarskoj poljoprivrednoj proizvodnji, ona je u posljednjim godinama ostvarila velike pomake, povećala prinose i ona je hrvatski ponos. Dakle, poljoprivrednici ističu problematiku dosadašnjeg posjeda i vrlo konkretno nama u Ministarstvu poljoprivrede ističu kao primjedbu ili kritiku da to baš na odgovarajući način u ovom prijedlogu bodovanja ne vrednujemo, pa ćemo mi to sagledati. Zašto ne? Isto tako, Ministarstvo poljoprivrede na temelju dubinske dijagnostike ističe tu potrebu povezivanja većih površina ratarskih sa stočarskom proizvodnjom. Svjesni smo da to neće uspjeti ako ne dobijemo širu podršku od onih koji stvarno proizvode i koji žive ovdje, i to pokušamo. Bilo je i drugih prijedloga koji su vezani za tretman mladi poljoprivrede, za tretman ekološke poljoprivrede, ali ovo smatram ključni. Pored primjedbi koji se odnose na nadzor, jedinstven je stav Hrvatske poljoprivredne komore, mislim da mogu govoriti o jedinstvenom, da je potrebno pored inspekcijskih provoditi i dodatne nadzore. Pravim poljoprivrednicima naravno uvijek odgovara da se na poljoprivrednom zemljištu doista proizvodi i da država zna što se proizvodi na njezinom najvrijednijem resursu. I bile su primjedbe, čini mi se, evo, i pokušao oni istaknuti one najvažnije, koje su vezane za određene uvjete prodaje. Mi ćemo to ozbiljno sagledati.
što su prepoznali situaciju u hrvatskom selu, znači ruralni prostor, Hrvatska poljoprivredna komora, mi znači zastupamo i branimo interese obiteljskih gospodarstava, obrta i malih poduzetnika. I to je naše ministarstvo prepoznalo. 30 godina sustavno nam se osipa selo, nas nema, i u ovom zakonu o poljoprivrednom zemljištu naš je samo cilj da se svaki poljoprivrednik, bio mali sa 5 krava ili sa 500 krava, sačuva, da poveća proizvodnju i da nađe se načina i da mi živimo kao uređena država i da nam bude svima bolje. Vama, medijima, se također zahvaljujem što prenosite istinu i što doprinosite opstanku našeg ruralnog prostora. Hvala svima. Možda je sada pitanje. Presetno. Koji je možda trenutno jedan od većih problema koji muči vas i ratare stočare? Pa nas 30 godina muči sigurnost proizvodnje, a nismo riješili poljoprivredno zemljište. A osnova je poljoprivredno zemljište. Mi smo svjedoci 75. 6. 7. godine krčili smo od kombinata koji su nekoliko godina nisu radili, i imamo papire, i imamo ugovore, i to se stalno produžuje, i evo konačno imamo obećanje, i danas ovo što je i vama rekla ministri, to je na pravom putu, znači da taj proizvođač, kao i ostalim postkomunističkim državama kao što Mađarska, Poljska, Češka i ostale, znači veličina koja se ne smije dovesti u pitanje, da ide prema dole, nego samo da napreduje i da se razvija i da mi povećavamo proizvodnju. Vi dobro znate da mi nismo dostatni u mnogim proizvodima. Znači, zbog čega mi koji proizvodimo zdravu hranu ne možemo funkcionirati. Evo, i tu je ministrica to prepoznala, ali ja se iskreno zahvaljujem. Ima li još neobrađenih površina? I te kako. I te kako. Pa evo, Brodsko-posavska županija nekad korišteno, što privatno, što državnog zemljišta, 105 tisuća hektara. Danas je upisano u ARKOD 65 tisuća. Od tih 65 tisuća je upisano preko 10 tisuća je zapušteno. Znači, gotovo 50 tisuća. Znači, što privatnog, što državnog zemljišta. U stvari, na našoj Brodskoj županiji više privatno, taj brdski dio. Ali to se isto može staviti u funkciju. To je veliki potencijal i proizvodnje i opstanka i povratka naši koji su ošli trbuhom za kruhom. Ako mi jesmo, a jesmo evropska država, ma zbog čega mi ne bi mogli živjeti dostojno kao naši kolege u Austriji?